Psalam 8. Gospode, Gospode naš, kako je veličanstveno ime Tvoje po svoj zemlji. Podigao si slavu svoju više nebesa. U ustima male djece i koja sisaju, činiš sebi hvalu nasuprot neprijateljima svojim, da bi učinio da zamukne neprijatelj i nemirnik. Kad pogledam nebesa Tvoja, djelo prsta Tvojih, mjesec i zvijezde koje si Ti postavio, šta je čovjek te ga se opominješ, ili sin čovječji te ga polaziš? Učinio si ga malo manjega od anđela, slavom i čašću vjenčao si ga. Postavio si ga gospodarom nad djelima ruku svojih. Sve si metnuo pod noge njegove. Ovce i volove sve, i divlje zvjerinje, ptice nebeske i ribe morske, što god ide morskim putevima. Gospode, Gospode naš, kako je veličanstveno ime Tvoje po svoj zemlji.